Noća se tragalo za ozlijeđenima, nastojali su se spašavati ljudski životi, međutim problem je tek počeo i trajat će još dugo, čuli smo od više naših sugovornika danas na terenu, a upravo o tome što građane Petrinje, Siska, Gline, okolnih mjesta očekuje sljedećih dana i tjedana razgovaramo sa sudskim vještakom za građevinarstvo, Žarkom Željkom, koji nam se upravo priključio u programu. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Prve procjene, ono što se moglo vidjeti, kakva oštećenja prevladavaju i što će biti potrebno raditi na terenu? Pa oštećenja koja sam ja mogao vidjeti preko medija su slična onima u Zagrebu, samo više ili manje izražena. Znači, imamo oštećenja koja su u smislu urušavanja dimnjaka, krovova, zabatnih zidova, kao što je bilo u Zagrebu, ali ima i jačih oštećenja kuća koje su potpuno urušile se i jednostavno više ne postoje. Vidjeli smo i malo prije u javljanju mog kolege Elvira Mašanovića kuće u kojima, recimo, nedostaje čitav jedan kut. Što to znači, recimo, za statiku takvog objekta? Je li to situacija u kojoj je najmudrije rušiti i graditi ispočetka? Pa najvjerojatnije da. Ako je stradao neki nosivi sistem, nosivi zidovi, statika te zgrade onda ugrožena i nema smisla takve zgrade sanirati, nego je jeftinije i svrsishodnije porušiti takve objekte. To će naravno stručnjaci odrediti od kuće do kuće na terenu, ali mora se reći da većina tih kuća koje su dobila takve jaka oštećenja su starije gradnje, znači one sa početka prošlog stoljeća i to je bilo i za očekivati da će takvi objekti koji su lošije konstrukcije, koje nemaju otpornost na potres, da će one jače stradati od novih zgrada koje bi trebale imati puno veću otpornost. Čini mi se da je dosta tu ove starije gradnje koja se temeljila na cigli. Dosta je tu i građevinskih objekata koji su stradali u Domovinskom ratu, ali i dosta objekata koji su građeni kao odraz egzistencijalnih problema s kojima se suočavaju mnogi stanovnici toga kraja. Riječ je o ponekad objektima koji su građeni uz pomoć prijatelja, uz dosta improvizacije. Slažem se s vama. Nažalost, potres je zadesio jedan siromašan kraj koji je nakon Domovinskog rata obnavljao se na različite načine i ljudi su i te stare kuće sanirali kako su mogli i jasno je da tu nije bilo previše razmišljanja o statici i otpornosti na potres, nego su pokušavali dovesti te objekte u nekakvo stanje da mogu normalno u njima živjeti. Posljedica takve situacije je da imamo danas jako puno oštećenih objekata, pogotovo onih koji nisu građeni sistemom vertikalnih i horizontalnih armirano-betonskih serklaža koji onda ipak daju čvrstoću tom objektu. Još jedan detalj koji ću vas zamoliti da možda pokušamo pojasniti ljudima koji nas sada gledaju. Što su međutim oštećenja koja se isplati sanirati? Ne mislim nagovarati ljude da kreću u te operacije prije nego što dočekaju statičare, ali vjerujem da će im i svaka, barem ovako okvirna informacija kao neka smjernica, biti dragocjena. Ono što se isplati sanirati, to je dimnjake koje svakako treba ukloniti, najvjerojatnije su rastreseni, zabatni zidovi koji su obično rađeni kao tanki nenosivi zidovi i pregradni unutarnji zidovi gdje je došlo do puknuća. Međutim, ako su vanjski nosivi zidovi pretrpili veća oštećenja i međukatne konstrukcije, onda treba dobro razmisliti da li tu ima smisla obnavljati. Kad kažete oštećenim i kad govorite o oštećenim međukatnim konstrukcijama, kako će se prepoznati takvo oštećenje? Pa to su pukotine na stropovima koje nisu samo na nivou žbuke, nego je došlo do odvajanja nosivih zidova od stropova.
čim je nosivi zid se odvojio, pomaknuo, postoje šupljine kroz koje se može vidjeti druga etaža, onda tu postoji velika vjerojatnost da se to neće moći sanirati. Jednako tako čini mi se da su to onda i znakovi koji ukazuju da se u takvom objektu ne bi trebalo uopće zadržavati. Naravno, sad su masa tih objekata opasni, čak i oni koji će se naknadno sanirati, jer dovoljno je da se uz ovo podrhtavanje tla koje ne staje, evo, od jutros je bilo desetak ili više uzastopnih potresa, odvoji komad žbuke sa zida ili stropa i da čovjek nastrada. Znači, do daljeg svakako ne ulaziti, ne boraviti u takvim objektima i statičari moraju dati svoje mišljenje što sanirati, na koji način ili opet da li će se dijeliti ove naljepnice od zelene do crvene. U svakom slučaju na jasan i transparentan način dati ljudima do znanja šta mogu i na koji način raditi sa svojim domovima. I opet smo onda kod problema da se sustav, kao i u Zagrebu, oslanja na prije svega volontersku spremnost ljudi vaše struke, ljudi koji su vještaci za građevinarstvo, statičari itd. S time da ste ovdje, ispravite me ako griješim, suočeni sa dodatnim operativnim problemom. Riječ je o malim objektima raštrkanima na velikom području, u odnosu ipak na Zagreb, gdje se recimo jednim brzim izvidom rješavala perspektiva, barem kratkoročna, ponekad i 50, 60, stotinjak građana. Slažem se. Mislim da je ovaj rasjed, koliko su rekli, na području nekih 25 kilometara i tu će puno mjesta, sela, gradova biti oštećeno, puno kuća. Znači, to će operativno predstavljati puno veći problem nego u Zagrebu i vjerojatno će i dosta dugo i trajati. Što se toga tiče, mislim da je jako važno tim ljudima osigurati smještaj. Vidim da su se mnogi ponudili i daju svoje smještaje u turističkim objektima, međutim mislim da tim ljudima treba osigurati smještaj na licu mjesta gdje su njihovi objekti, tako da vaši prethodnici koji su govorili o kontejnerima, kamp kućicama, to su najidealnija rješenja za takva manja mjesta i sela gdje ljudi imaju i svoje domaćinstva, svoje životinje, svoje polja i mora se to hitno osigurati, ne čekati zakone, jer i sam i taj pregled objekata, rješavanje, način sanacije će sigurno potrajati, a zime i ljudi moraju negdje na toplom živjeti. Još jedna onda izazovna situacija je i način obnove nakon toga. Jer kao i u slučaju Zagreba, ne bi nam smio biti cilj da se vratimo na staro, odnosno da građani ponovno nakon ove prirodne katastrofe završe u kućama u kojima će biti izloženi sličnom riziku svaki sljedeći put. Kako pomiriti onda s jedne strane pitanje urbanizma, odnosno nekog održivog načina građenja sa vremenskim rokovima? Treba li tu također razmišljati izvan okvira cigle i cementa? Slažem se s vama. I mislim da je da ovo treba biti jedna prekretnica, a i za Zagreb, jer ne smijemo dozvoliti da zašminkamo te objekte, da tako kažem, i da dobijemo jednaku razinu sigurnosti, odnosno nesigurnosti, i da čekamo idući potres da nam se to ponovo desi. Pogotovo u urbanim mjestima kao što su Petrinja, Sisak, Zagreb, gdje stare kuće sigurno uz potrese od 6 i više po Richteru imaju velike šanse da se ponovo sruše i da dođe do ogromnih ljudskih i materijalnih žrtava. Mi bi morali donijeti takve propise koji će dignuti razinu sigurnosti u tim objektima, moderno ih oblikovati i moderno imati onda sigurnost da ljudi koji žive u njima znaju da su onda sigurni u slučaju takvih potresa, koji smo vidjeli periodično
se događaju na tom području od Jastrebarskog preko Siska, Petrinje pa sve tamo do Banja Luke. To je jedan potez koji je ugrožen, tu jedno rasjed koji će se i u budućnosti na tom mjestu događati potresi. Gospodine Željko, čini mi se da još jedan izazov također ne treba smetnuti s uma, a to je raspoloživa građevinska operativa. Već smo ovog proljeća vidjeli na primjeru Zagreba kako se brzo prepoznaju uska grla. Sada se na još uvijek neriješene probleme u Zagrebu i zapravo još uvijek na ne u pravom smislu riječi za huktalu obnovu naslanja i ova čitava situacija na Baniji. Može li nam se dogoditi da ljudi budu prepušteni sebi, ne nužno zbog toga što ne bi bilo sredstava, nego što ne bi bilo stručnjaka dovoljno koji bi mogli to sve koordinirati i voditi? To je isto jedan problem o kojem se treba razmišljati. Naše građevinarstvo zadnjih nekoliko godina ima veliki deficit radne snage. Kako one visokog stupnja obrazovanja, tako i raznih majstora i niže kvalificirane radne snage. Jednostavno, oni su otišli za boljim prilikama u Europu i mi imamo veliki problem u građevinarstvu. To se pokazalo i za potresa, gdje su se majstori, male firme, a i veći, tražile i jednostavno ih nije bilo. I ljudi su onda pristupali toj sanaciji, na razne načine se dovijali. U svakom slučaju mislim da treba odmah porazmisliti o tome kako osigurati sredstva i kako osigurati izvođače. Treba li strahovati od inflacije cijena samog građevinskog materijala? Treba li strahovati od toga da će se sada ovi ljudi suočiti i sa situacijom u kojoj će netko pokušati profitirati na njihovoj potrebi ili ipak ne moramo barem o tome brinuti? Pa kao što smo vidjeli na primjeru Zagreba, čim je velika potražnja, a cijena raste. Neke cijene radova i materijala su porasle dvostruko ili trostruko nakon potresa u Zagrebu. Bojim se da će se to desiti i ovdje. Puno je još, dakle, izazova pred svima onima koji su u ovo uključeni. Ako smijem na kraju, volio bih još jednom rezimirati one osnovne upute. Rekli ste prije svega promatrati situaciju na nosivim dijelovima konstrukcije ili tako i na međuetažnim konstrukcijama, odnosno provjeriti stanje stropova. Točno je. U svakom slučaju treba pratiti situaciju sa potresima i ne izlagati život i zdravlje na način da se sada uleće u te objekte i pokušava nešto sanirati, sačekat i vidjeti da li će se ti potresi smanjivati i onda pristupiti pametno planski sanaciji. U svakom slučaju upravo to. Vidjeti da li je nosiva konstrukcija sačuvana, da li vanjski zidovi i uz na svim etažama su ostali neoštećeni, a tek onda krenuti u sanaciju. Postoje li neki tipično skrivena oštećenja koja možda ne primijetimo na početku, a mogla bi kasnije biti opasna? Jesu li to možda neke instalacije? U svakom slučaju, kod potresa stradavaju instalacije. Tamo gdje postoje plinske instalacije, tu je opasnost uvijek postoji od otrovanja plina i eksplozije, a vidi se i na ovim snimkama vašim da je došlo do puknuća vodovodnih instalacija na mjestima, tako da u svakom slučaju treba ozbiljno pripaziti i na električne instalacije koje mogu onda izazvati požar, jer se kod potresa možda ne prekinu u cijelosti, ali se stanje njihov presjek i mogu onda izazvati poslije nakon sanacije velike negativne efekte. Znači, treba sve te instalacije stručnjaci ispitati. Gospodine Željko, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas. Sudski vještak Žarko Željko pokušao je ocrtati izazove s kojima će se suočiti svi oni koji sada moraju obnavljati svoje objekte. Hvala vam lijepo. Hvala vama.